Di si frende, nekak si mi veseo danas, možda čak preveseo. Ha, sutra mi je 2 godine u Kauflandu, a znaš šta to znači? Da već 2 godine imaš svog najdražeg kolegu. Da, i to, definitivno i to. Što to onda znači? Nakon 2 godine rada u Kauflandu imaš pravo na besplatni sistematski, specijalistički, kontrolni i dijagnostički pregled. Dobro, i? U nekoj od privatnih zdravstvenih ustanova. Wow. Znam ja tebi to sad ništa ne znači, ali kad pređeš 30, shvatit ćeš da to tijelo mladića nemaš zauvijek, nego da tijelo ostaje i stari, a mladić te napušta. Joj daj molim te, znači, stariji si od mene godinu dana jedva. Ali točno to, sa 30 dobiješ te nove tjelesne update-ove, znači uzdišeš kad sjedneš zatim osjetiš kišu 3 dana unaprijed i onda te počnu zanimati vijesti i križaljke. Samo ne vijesti i križaljke. Zabava ti postanak, možeš biti u krevetu do 8 navečer, a krmiti do 9. Budeš sretan ako uspiješ pogledati 15 minuta filma bez da zaspeš. Zezaš me. Jesi li uopće prošao 30 ako ne osjetiš uzbuđenje kad kupiš nove spužvice i onda još shvatiš da imaš svoj najdraži grijač na štednjak. I tek kad pređeš 30 shvatiš koliko je stvari Modrićeva dugovječnost čudo. Evo ja sad recimo da skočim s ovih ljestvi, vjerojatno mi moram zvati hitnu pomoć. Ma ne bi. Hoćeš me testirat? Ne. Zato se sistematsko veselim više nek svom rođendanu.